Zovem se Antun Mate Antunović, iz Makarske sam, rođen sam 1978. godine. To je godina od trojice papa, pa mi je to posebno znakovito. Naime, te godine je preminuo Pavao VI, pa onaj papa što je bio samo mjesec dana, Ivan Pavao I. I naš veliki papa, Sveti Ivan Pavao II, njegov pontifikat je počeo te godine. Grad Makarska je poznat bio prije ljudima kao mjesto u kojem nije dominirao vjerski život, makar je uvijek bilo Bogu vjernih osoba. I ja sam sa iz jedne obitelji, koja je bila onako poštenjačka obitelj, dobrohotna, voljela je pomagati drugima, ali nismo imali tu religioznu dimenziju. Ja sam smatrao osobno sam da je vjera eto jedna vrsta običaja koju mi ne prakticiramo. Ona je nešto što je poslije postalo središte mog života i života moje obitelji. Imam također jednu sestru, Ana, ona je kao evo, doktorica znanosti zaposlena u Zagrebu, gore živi sa svojim suprugom i djecom. Što se tiče obrazovanja, osnovnu i srednju školu, opću gimnaziju, završio sam u svom rodnom gradu Makarskoj. Usput sam se učestalo bavio glazbom, pa sam bio član gradske glazbe, nekih vokalno-instrumentalnih sastava ili bendova koji su to svirali po gažama. Volio sam tu svjetovnu glazbu tada. Međutim, poslije kako sam sve više imao potrebu za traženje smisla života, počeo sam se otvarati duhovnu glazbu u malo drugačijem društvu. A to je bio jedan proces koji je bio kod mene prilično dug, kao i samo otkrivanje životnog poziva. Poput jednog maratona sa preponama, brdovitog maratona. I majčina strana je bila otvorena Bogu i crkvi. Oni su tradicionalno bili katolici. Tako da ja sam imao nekakav susret sa osobama koje su Bogu vjerovali i predavali svoj život njemu. Međutim, to je sve nekako za moj osoban život bilo nevažno, dok se nije dogodio susret sa jednim mojim dobrim rođakom s kojim sam imao jedan bliži odnos, prijateljski, jer znamo da rodbinske veze nisu nužno znak da su ljudi prisnije povezani, ali evo, nekako sam imao veliko povjerenje u njega kad mi je pričao o smislu života i došao sam do nekog zaključka, pa ako ima neba, ja bu njega. I odlučio sam se pripraviti za krštenje jer mi je kršćanstvo nekako bilo najbliže. I nakon toga krštenja, već u prvom razu srednje škole imao sam jednu egzistencijalnu raskrsnicu sa ostalim kolegama u razredu jer smo se morali pitati hoćemo, nećemo dublja pitanja s obzirom da je jedan kolega iznenada umro na tjelesnom odgoju. Dakle, stalo mu je srce, bio vrhunski sportaš i zvao se Marko, Bog mu dao pokoj. I nas je to dovelo sve do jedne nutarnje krize jer kad je čovjek mlad, ulazi u pubertet, misli da je sad svijet tvoj, izlasci i tako. I mi smo se jednostavno zapitali neke stvari koje se možda naši vršnjaci toliko ne pitaju. I tad sam ja shvatio da ako Bog postoji, da je on netko kome pripada prvo mjesto u mom životu. Ako dušu imam, onda je ona nekako, a nije vrijedna da je se zanemari. Jer očito me smrt svaki čas može pogoditi, kao i moje kolege. I zaista već nakon 2 godine u istom razredu kolegica pogine u saobraćajnoj nesreći. Tako da je to nas sve nekako potaklo da malo dublje razmišljamo o smislu života. Neću reći svakoga, ali jedan dio nas je. I nakon određenog vremena ja sam upisao elektrotehnički fakultet, više vezano radi glazbe i rada na radio postaji. Međutim, evo kako me odlazak u Split na FESB doveo bliže crkvi preko Franjevačke mladeži, u katekumenskog puta, sve više sam shvaćao da mene daleko više od tehničkih stvari zanima ona filozofska pitanja, psihološka, i onda sam upisao Katekijski institut. Tad je u Splitu bila teologija A i B, pa sam sada prebacio u Zagreb i to mi je možda bilo jedno od najljepših razdoblja u mom životu, studiranje Katekijskog instituta na KBF u Zagrebu. Gore sam stekao dobre prijatelje, upoznao jednu okolinu koja me poticala i hrabrila na kvalitetni vjerski život, makar je bilo i padanja i dizanja, kao i do sada, ali eto kroz padanja i dizanja dolazimo do sazrijevanja. I malo pomalo susrećući svećenike koji su naprosto sretni što su svećenici, a ne nešto imaju, ne znam, obitelj, auto i neki dobar status u životu, su sretni. I pitao sam se, pa koja je tajna njihove sreće? I malo pomalo tako sam ja počeo sebi postavljati pitanje što ako Bog mene zove u svećenike. Ali moram priznati se na velikom dozom straha. Tako da ono, sam sad sebe uvjeravam, a to je nemoguće kako ću ja postati svećenik, pa previše sam privržen u obiteljskom životu. Naravno, normalan sam muškarac, imam sklonost prema djevojci koja mi se svidi. Ali evo, Bog ima svoj plan sa mnom. Kod mene to je zaista bilo komplicirano. Ne zato što je poziv sam po sebi kompliciran, on je prekrasan,
nego sam bio kompliciran ja. Naime, duhovnik tadašnji mi je savjetovao, jer je vidio to u meni, da je bilo dobro da ozbiljno razmislim o duhovnom pozivu, ali ja sam Božji poziv stavljao, kako se ono mobitelski rječnik kaže, na čekanje ili propušteni pozivi i tako. Prvo iskustvo mi je bilo kod Franjevaca, zato što sam bio jedno vrijeme predsjednik Franjevačke mladeži, jako sam volio Franjevačku duhovnost i odlučio sam poći na iskustvo. Prošao sam njihovu postulaturu, novicijat, jedno vrijeme bio i Franjevački bogoslov gore na Kaptolu, ali kako je vrijeme letilo, ja sam sve više vidio da Franjevačka duhovnost, odnosno duhovnost Svetog Franje, meni jest nasred srca, ali da mene Bog zove u dijacezanske svećenike. I onda sam uzeo jedno vrijeme pauze, upisao sam nakon katehetskog i teologije postdiplomski studij, doktorski studij, koji sam završio prije par godina. Doktorirao sam fundamentalnu teologiju nakon što sam magistrirao religioznu pedagogiju i katehetiku. I shvatio sam da nema smisla više odgađati, makar je u međuvremenu bilo koje šta. Nije mi tu nitko kriv, krim sam najviše sam sebi, što sam dopustio da se dan zaslijepiti i zarobiti nekim osobama ili stvarima, nekim svojim životnim planovima. Ali evo, Bog onima koji ga ljube okreće sve na dobro. Čak sam sam sebi jedan put zapisao da Bog od izmeta prošlosti može učiniti gnjojivo budućnosti. Pa sam evo sam sebe tako utješio, ali ta utjeha je stvarno istinita. I evo, kako reče Sveti Franjo Saleški, ove godine njegova jubilarna godina, da moje srce je poput bijede koja je prijestolje Božjega milosrđa. Tako da je moj poziv plod jednog beskrajnog Božjeg strpljenja, njegove milosrdne ljubavi. I to mi je na koncu i mladomisničko geslo, milosrđe. To mi je najdraže ime za samoga trojedinoga Boga. To je njegov stav prema meni, prema svakom čovjeku, ali me poziva evo da budem svjedok toga milosrđa svakom čovjeku koji mi Bog stavi na životni put. Što se tiče obiteljskog pogleda na moj životni poziv, otac i majka na to nisu gledali sa simpatijom u početku, zato što sam jedini Antunović muški u cijeloj svojoj lozi. I oni su smatrali, ako ti odeš u celibat, okinit će se loza. Međutim, evo, ja vjerujem da se loza ne radi mojih zasluga, nego Božjega milosrđa kruni na taj način, evo, svećeničkim pozivom. Ima sestru, Bogu hvala, koja je otvorena životu, tako da se radi toga ne sekiram, ništa bolje od Božje volje. I za moj život i za život moje obitelji. I mogu samo reći da oni sad jedva čekaju mladu misiju, da su sretni radi mene. Nego evo, to je bila možda početnička reakcija. Ja na njihovom mjestu sa tadašnje perspektive reagirao bi možda još žešće u svom temperamentu. Tako da se ja njima divim kako su bili strpljivi prema meni dok su me odgajali, ali kako su i pratili evo, moje traženje i nalaženje duhovnog poziva. Što se tiče praktikuma, od kad sam došao u bogosloviju, bio sam u nekoliko župa. Svugdje mi je na svoj način bilo jako lijepo. To je kod don Borisa Vukasovića u Kocunaru, pa sam jedno vrijeme bio kod don Zvone u Lokvi Rogoznici i okolnim župama, don Zvone Mića. I od svih njih sam toliko toga mogao naučiti, prije svega iz njihovog svjedočanstva života, njihove prihvaćenosti prema meni kao onome koji želi postati svećenik. A vrhunac mi je ovo sad kao đakon praktikum u župi Gospod zdravlja u Postrani, kod Nikole Mikačića. To je jedan svećenik koji mi je Bog stavio na životni put, u kojem se baš vidi slika jednog milosrdnog oca. Tako da, evo, moj ulazak u dijacezansku duhovnost i susret sa tim svećenicima su mi omogućili nekako dodatno ohrabrenje, da se ne bojim da idem naprijed unatoč svojim slabostima. Makar kad gledam malo unazad, i prije i poslije ulaska u bogosloviju, znao sam se osjećat nekad i ponašat kao onaj mlađi izgubljeni sin, a nekad i kao stari koji gunđa i mrmlja. Ali evo, ja se nadam da ću nakon ređenja, primanje prezbiterata, biti kao milosrni otac. Tako da evo, ne ostane samo u mom životu to iskustvo višestruko i izgubljenog mlađeg sina i starijeg koji je gunđao, nego ovo i milosrnog oca. Postavim sam sebi pitanje kakav bi trebao biti svećenik, onda najjednostavnije reći kakvog me Bog želi. Ali evo, moje mladomisničko geslo je i misao vodilja za moj život, to mi je ideal. Naravno da ću se boriti, borba je do groba.
da Bogu bude što vjerniji i predaniji, a prema bližnjima što milosrdniji. S tim da to milosrđe nije nekakva žvakača koja se rasteže amo tamo. Sam sebi se jedno zapisao i drugima koji su me pitali da je malo protumačim što je to kršćansko milosrđe, onda sam rekao da prava istina iskazuje milosrđe, a pravo milosrđe ukazuje na istinu. Evo pa ta istina koja iskazuje milosrđe, milosrđe koje ukazuje na istinu, to je moj životni moto, nadam se da će tako i biti sve do prelaska u vječnost, a to ne mogu sam. Jako se oslanja na zagovor Blažne Djevice Marije, Kristove i Majke svih nas, a posebno Svetog Josipa. Vjerujem da nije slučajno da sam se evo Bogu zavjetovao baš u njegovoj godini, postao đakon i to u godini obitelja Moris Leticija, jer mi je na srcu posebno pastoral obitelji.